Ovako je izgledao stan obitelji Miletić u rujnu. Ni danas nije ništa bolje. Umjesto stanara u njemu mogu biti samo bicikli. Kauč je bio stolić, mala vitrina, ovdje smo imali pregradu, drvenu, 2 spavače sobe. Sa strahom iščekuju službenu procjenu štete. Iako je elementarna nepogoda proglašena još u rujnu, kada će biti isplata, teško je procijeniti. Ne očekujem ništa. Ja mislim, jer gledala sam gore po Slavoniji kad je bilo i nisu ljudi zadovoljni. Leu je poplavljena radionica. Ovo mjesto više ne može poslužiti ničemu. Mi smo u međuvremenu iznajmili malu garažu i ovdje voda i dalje izbija. Proizvodnju je nastavio, ali umjesto države pomogli su prijatelji. Šteta je bila negdje oko 15-16 tisuća kuna, a s obzirom da je puno toga prijavljeno, a malo novaca, ne očekujemo baš neku veliku pomoć. U trgovačkom centru poplavljena je garaža i trafostanica. Iako se isprva govorilo o velikoj šteti koja bi za posljedicu mogla imati otpuštanje radnika, za sada do toga svega nije došlo. Uprava je ponovno otvaranje centra najavila za sredinu studenoga. Najteže stradalo minsko područje još se nije oporavilo. Nekad Kraljećina plaža sada je više od 90% prekrivena sa morem, bura je u tijeku i to nije neka prejaka bura, već se sad vidi da valovi razbijaju i ono malo pijeska što je ostalo. Prepoznatljivi simboli grada, stari kameni mostovi, pričekat će do sanacije. Sanirana je samo osnovna komunalna infrastruktura koja prelazi preko mosta da se može normalno odvijati isporuka vodoopskrbe za dio Nina-Ždijac. U Ninu se nadaju u polovičan uspjeh. Bili bi sretni da se ovaj most sanira do početka turističke sezone, koja svake godine starta sve ranije i ranije.